Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite sedmicu emisiju u kojoj donosimo pregled najaktualnijih ovotjednih zbivanja. Na početku izdvajamo važnije teme. Predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković sudjelovao na svečanoj sjednici Gradskog vijeća grada Splita. U utorak obilježen međunarodni praznik rada. U Hvaru održano ređenje novoimenovanog hvarskog biskupa monsinjora Petra Palića. Split u ponedjeljak slavi Dan grada i blagdan zaštitnika. U povodu ovogodišnjeg blagdana Svetog Dujma zaštitnika grada Splita i Splitsko-Makarske nadbiskupije, tijekom sudamije je održano preko 70 događaja, među kojima i sjednica Vlade Republike Hrvatske u Splitu. Uoči sjednice Vlade u petak je održana i svečana sjednica Gradskog vijeća grada Splita, na kojoj su zaslužnim Splićanima dodijeljene nagrade. Hrvatska vlada zasjedala ovdje u Banovini, svi hrvatski ministri bili su nazočni. Ona glavnina ministara koji su zapravo najbitniji su oni koji su skupa s premijerom Plenkovićem donijeli čak 2 milijarde kuna investicija i projekata u grad Split. Evo što je premijer Plenković rekao po tom pitanju. Vidjeli ste da smo danas imali više od 30 točaka posvećenim Splitsko-dalmatinskoj županiji i gradu Splitu, da je upravo prije ove naše konferencije za medije potpisano 30 ugovora. Kada gledamo ukupnu vrijednost i zaključaka vlade i ugovora koji su potpisani, dolazimo do iznosa od 2 milijarde kuna koliko su teški ovi ugovori i ove odluke. U usporedbi to vam je zajedno godišnji proračun i grada Splita i županije. Dakle, toliko o kvalitetnoj pripremi sjednice vlade na kojoj smo dugo radili, zahvaljujem svim resorima, svim ministricama i ministrima koji su zajedno sa županom, gradonačelnikom i drugim gradonačelnicima i načelnicima općina u Splitsko-dalmatinskoj županiji radili na pripremi ove sjednice. Posebno bih izdvojio dva resora koja mi se čine ključna za rješavanje brojnih otvorenih pitanja koje opterećuju i grad Split i Splitsko-dalmatinsku županiju. Prvi je prometna povezanost. Vidjeli ste da je naš ministar Butković, kojim je danas i rođendan, još jednom Oleg, sve najbolje, govorio o tome kako će Vlada Republike Hrvatske, Hrvatske ceste, Hrvatske autoceste nastojati riješiti problem kvalitetnijeg pristupa najvećem gradu na obali i drugom najvećem gradu u Hrvatskoj, Splitu. Prije svega, čvor Vučevica, tunel Kozjak, spust prema Splitu, prema obali i u konačnici do trajektne luke. Pustit ćemo stručnjacima da riješe pitanje da li će se izgraditi most Svetoga Duje, kojeg Andro snažno zagovara, projekt star 80 godina od Fabijana Kaliterne, koliko sam razumio. No to je tema za prometne stručnjake, za iznalaženje najboljeg rješenja. Drugo je multimodalna platforma povezivanja Solina, Stobreča, Dugog Rata i Omiša na način da se riješi čep koji nastaje na Jadranskoj magistrali, praktički od hotela Lav do Omiša u sezoni, znači predugi niz sati i minuta čekanja kako bi se ova vibrirajuća, ja bih rekao vibrantna, turistička dimenzija i Splita i cijeloga priobalja prema Omišu i Makarskoj riješila. Treće je prigradska željeznica, povezivanje zračne luke Resnik sa kolodvorom u Splitu i sa trajektnom lukom. Kada bismo riješili ta tri problema u vremenu koje je pred nama, dugoročno bi rasteretili i riješili prometne probleme grada Splita i splitske aglomeracije. Tu su još i drugi projekti iz domene prometa, vidjeli ste, oni se odnose i na otoke i na druge gradove o kojima je govorio ministar Butković danas na sjednici vlade. Također želim spomenuti i velik broj zaključaka koji se odnosio na nekretnine. Ministar Marić i Ministarstvo državne imovine radi na tome da stavi u funkciju što više nekretnina koje osobito u priobalju, osobito u turističkim središtima, puno bolje mogu biti u funkciji ako njima upravlja lokalna samouprava, ako njima upravljaju gradovi i općine.
Nekoliko je odluka ovdje izrazito važno, cijeli projekt Dračevca koji bi trebao riješiti brojne smještajne kapacitete institucija koji su ovdje u Splitu, niz drugih odluka koje je ministar zajedno sa gradonačelnikom ovdje predstavio prije nekoliko dana. Mislim da su odličan zalog za kvalitetnija rješenja nego što ih imamo danas. Ne samo da se radi o konkretnim novcima i konkretnim projektima, radi se naravno i o mnogobrojnim objektima koji se daju na korištenje kako u gradu Splitu, tako i okolnim gradovima oko grada Splita. Ono što je najviše interesiralo i intrigiralo građane grada Splita protekla dva tjedna zasigurno je objekt u Vukovarskoj ulici, objekt za samce i umirovljenike. Objekt prelazi u ruke grada Splita, ali kako je ministar Marić rekao, striktno po istoj namjeni i u istom gabaritu, dakle nema gradnje, nema nadogradnje, ljudi koji su unutra ostaju, imaju jednaka prava, dakle taj objekt je promijenjenoga vlasništva, ali taj objekt i dalje ostaje objekt za one koji su u njemu, a to su samci i to su umirovljenici. U međuvremenu, nakon sjednice vlade gdje se raspravljalo o ključnim projektima, dakle o infrastrukturi, a tu se prvenstveno misli na tunel kroz Kozjak, tu se misli na iseljenje gradske željezničke stanice iz centra Splita u Kopilicu. Tu se misli na povezivanje od Kopilice željeznicom preko Solina do aerodroma. Tu se dakako misli i na konačni ozbiljan pristup radu prometnici koja povezuje Trogir, Split i Omiš. Znamo kakva je situacija tu. Dakle, uz sve te infrastrukturne projekte za koje su odobreni novci, za sve garancije uz to, potpisani su i mnogobrojni ugovori sa gradovima i sa općinama, kao što sam rekao na početku, o dodjeljivanju prostora koji su u vlasništvu države i o kojima je država do sada skrbila, koji sada prelaze u ruke općina. To nije samo poklon, to je i velika odgovornost koju dobivaju i gradovi i općine redom. Dakle, radi se o vrijednim objektima koje država sada prepušta općinama. U svakom slučaju, pred Svetoga Duju veliki i vrlo važan sastanak i sjednica Hrvatske vlade ovdje u Splitu. Da još samo pripomenem, pet gradova su imali tu čast u mandatu ove vlade. Prvo je to bio Vukovar, nakon toga je bio Sisak, pa je nakon toga bio Osijek. U međuvremenu je bio i Knin za Dan domovinske zahvalnosti i sada peti po redu Užežin, Svetoga Duje, to je grad Split. Iz Splita i ministri odlaze zadovoljni, ali ostaju zadovoljni i župan i gradonačelnik Splita i načelnici općina. Dobili su ono što su htjeli, neki ono što možda i nisu htjeli, ali svi su dobili nešto novo, imaju se čim baviti. U svakom slučaju, još jednom ponavljam, 2 milijarde kuna što u projektima, što u objektima, hrvatska vlada današnjom odlukom na sjednici ovdje u Splitu dodijelila je gradu Splitu i Splitsko-dalmatinskoj županiji. Toliko za vijesti televizije Jadran ispred zgrade Banovine. Međunarodni praznik rada obilježili su utorak Splićani. U organizaciji Splitskog ureda Saveza samostalnih sindikata Hrvatske i turističke zajednice grada Splita prigodni program organiziran je na Marjanu, a na platou ispred Zoološkog vrta podijeljeno je 2500 besplatnih porcija fažola s kobasicama i suhim mesom. Iako su neki Splićani obiteljski došli na Marjan i feštali u jelu piću, zabavnom programu, društvu i u prirodi, bilo je tu mnogo nezaposlenih građana, obespravljenih radnika, umirovljenika s niskim mirovinama koji su negodovali zbog takve situacije i svjesni su koliko su danas radnička prava ugrožena, pa kažu kako nije ni čudo da radnici, a pogotovo mladi, bježe van Hrvatske. Pa prava radnička su nikakva, nemaju nikakva prava. Nismo zadovoljni, ja sam radila 25 godina za 1300 kuna. Šta da kažem? I šta sad? I male pensije, nema ljudi para, nema ni za kruh ni za mlijeko. Danas bi mladima općenito trebalo puno više davati potpore, puno bolje ih se tretirati kao prave ljude, mlade, sposobne i da ostanu u ovoj državi koja se stvorila. Na platou ispred nekadašnjeg Zoološkog vrta u podne je podijeljeno 2500 besplatnih porcija fažola koji se jučer s ljubavlju ispričao nam je kuhar Jaman spremao cijeli dan. Tu je negdje bilo oko svojih 160-70 kila fažola. Bilo je kobasica negdje svoj 100 kila, nešto malo manje suhoga mesa, jedno 50 kila razno raznoga povrća i gomilu razno raznih začina, tako da, počne soli, papra, paprike i tako dalje.
Porcije fažola građanima je dijelio splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban, koji je po prvi put na obilježavanju praznik rada sudjelovao u ulozi župana. Čestitao je svim građanima praznik rada i poručio kako svi u lancu, počevši od vlade, ali i lokalne zajednice županije, moraju osmišljavati svoje gospodarske programe i voditi brigu za mlade i nezaposlene. Nažalost, u nas je to se događa da ljudi žele preko noći se obogatiti, a sve na račun plaća, sve na račun ljudi, i onda ne treba se čuditi zašto mladi ljudi odlaze vani. To trebamo pokušati spriječiti. Mi ćemo upravo ovih dana u Splitsko-dalmatinskoj županiji prezentirati javnosti nove gospodarske mjere u više točaka. Ja se iskreno nadam da te gospodarske mjere će pomoći barem dijelu mladih ljudi unutar Splitsko-dalmatinske županije, a konkretno kroz samozapošljavanje, da ostanu na svom ognjištu i da na neki način i do godine zajednički u većem broju dočekamo 1. svibnja. Fažole Splićanima dijelila i zamjenica splitskog gradonačelnika Jelena Hrgović, koja je svima čestitala praznik rada i kazala je kako se u gradu bore za neke projekte koji bi trebali potaknuti i otvoriti tržište rada. Na pitanje u kojim područjima vidi potencijale za otvaranje novih radnih mjesta, odgovorila je. Pa ima svega, puno se priča o IT sektoru i on sigurno u Splitu raste, znate, i nedavno baš u delegaciji sa županijom da smo bili u Košičkoj županiji i da smo i tamo razgovarali o mogućnostima razvoja i izvoza tog proizvoda tehničkog, a ostanka naših ljudi, mladih ljudi u Splitu iz IT sektora, jer je to jedna vrsta rada koju možete izvesti da ste kući. S druge strane, vidite i sami da turistička ponuda raste i da ona zove sve veći broj radnika i da je to jedan kružni sustav u kojem doista treba dobro posložiti sve kockice mozaika da ljudi ne bi odlazili. U Splitu je obilježena 27. obljetnica postrojbe koja je postala jedan od simbola Domovinskog rata, 4. gardijske brigade. Splićani su s velikim oduševljenjem pozdravili najveću atrakciju Hrvatske vojske, Krila Oluje, koji su u 6-minutnom programu izveli svoje najbolje akrobacije. Program je završen svečanom akademijom u Muzeju hrvatskih arheoloških spomenika. I ove godine 28. travnja svečano je obilježen u Splitu, svečanije nego posljednjih godina. Obilježavanje osnutka pauka bio je dostojanstven, a splitska riva prepuna događanja. Svećanim mimohodom uzvanici su prešli preko rive i stigli do štandova na kojima je bila prikazana oprema Hrvatske vojske. Bilo je tu svega od zaštitne opreme, pištolja i pušaka, ali i drugih vrsta oružja, poput protuoklopnog naoružanja. Helikopter koji je u petak sletio na početak splitske rive dobio je pojačanje u obliku drugih motoriziranih vozila, samovoznog višecjevnog lansera raketa, mobilnog obalnog lansera i brojnih drugih. Posebnu pozornost Splićana izazvala su i Krila Oluje. Na obilježavanju ovog dana sudjelovao je i ministar Republike te zapovjednik paukova u Domovinskom ratu Damir Krstičević. Pa ovo je veličanstveno, na ponos grada Splita, na ponos cijele Splitsko-dalmatinske županije. Zahvaljujem se svima. Još jednom želim čestitati današnji dan svim pripadnicima 4. gardijske brigade, obiteljima naših poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih branitelja. Ogromna žrtva je plaćena za današnju slobodu. Hvala svima na današnjoj slobodi. I kao što znate, naš ministar Gojko Šušak, mislim da smo svi skupa zapamtili te riječi, rekao da Hrvatska vojska ima 7 gardijskih brigada i da su sve dobro ustrojene, da su sve dobro obučene, a da je jedna udarna, pobjednička, i to je 4. gardijska brigada. Jedan od ratnih zapovjednika pauka, danas načelnik glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, čestitao je svim pripadnicima 4. brigade njihov dan. Izuzetan je dan danas biti u Splitu ovdje i ponovno se prisjetiti svega onoga što je brigada kao postrojba učinila, i u tom kontekstu isto tako zahvala cijelom pučanstvu i Splita i Dalmacije na velikoj potpori koju je brigada imala od samog početka, kad je general Jelić počeo ustrojavati zajedno sa svojim timom, i naravno svi mi koji smo kasnije kroz rat vodili brigadu imali smo uvijek nesebičnu potporu ovdje u gradu, u županiji i od svih institucija. Hrvoje Pupi zahvalio se svojim ratnim zapovjednicima, ministru Krstičeviću i načelniku glavnog stožara Šundovu na dolasku, a ovo obilježavanje usporedio je s jednim događajem iz 1995. godine. Ovo tu tehniku, ovo sinergiju sa narodom koji je došao tu,
Jedino mogu usporediti sa danom nakon Oluje, kad nas je Split i Riva dočekala prepuna riva. I to mi je velika čast i ponos. Splitski gradonačelnik istaknuje kako je velika čast biti na čelu grada koji je iznjedrio legendarnu 4. gardijsku brigadu. Ima li ljepšeg načina obilježiti početak svetodujamskih svečanosti nego na ovaj način? Sa svojom brigadom, sa svojim potpredsjednikom vlade, sa svojom hrvatskom vojskom, na veselje svih sugrađana i posjetitelja našega grada. Veselimo se činjenici da možemo imati dodatni ponos, a to je da najkvalitetnija sredstva koja brane hrvatsko nebo, hrvatsko more, hrvatsku zemlju, ali i sudjeluje zajedno sa našim partnerima u osiguranju mira u cijeloj Europi i svijetu, upravo počinje i naglašava se u trenutku kada grad Split ulazi u tjedan svečanosti kojem slavi svoga patrona. Župan Blaženko Boban čestitao je svim pripadnicima 4. brigade njihov dan, ali i onima koji su imali doticaj s paucima. A kad kažem svima koji su imali doticaj, to je gotovo svaki stanovnik Splitsko-dalmatinske županije na ovaj ili na onaj način. Danas sam izuzetno ponosan što je, evo, na zahtjev i potpredsjednika vlade i ministra našeg dragog Damira, zapovjednika, inače 4. brigade, ta vojska došla među svoj narod, pokazati koliko narod voli tu svoju vojsku, jer to nije vojska koja se mora skrivati po nekakvim kantunima, ona je među svojima. Vidjeli ste kakav je doček bio na Splitskoj rivi. Zato smo izuzetno ponosni, sretni i zahvalni, a njima izuzetno i sretno bilo i iskreno im hvala u srcu. U poslijepodnevnim satima u Muzeju hrvatskih arheoloških spomenika održala se i svečana akademija na kojoj su se okupili pripadnici, ali i obitelji poginulih pauka. U više navrata govornici su među kojima predsjednik udruge veterana 4. brigade Hrvoje Pupić, ali i načelnik glavnog stožera oružanih snaga Šundov, dali potporu Krstičeviću nakon što ga je Srbija proglasila persona non grata. Ministar Krstičević istaknuo je kako mu je drago da se u Split vratila vojska među građane, koji su je s oduševljenjem prihvatili, a za crvenu beretku rekao je kako je bila i ostala simbol snage i čiste pobjede u Domovinskom ratu. U katedrali Svetog Stjepana I. na Hvaru održano je ređenje novoimenovanog hvarskog biskupa monsinjora Petra Palića. Htio bih reći samo ono što sam rekao prigodom imenovanja, to je da sam s osjećajima i poniznosti i odgovornosti, zahvalnosti papi Franji prihvatio ovo imenovanje i njegovu odluku da budem hvarskim biskupom. To ću učiniti onako kako to crkva i kako to vjernici očekuju od mene. Uvjeren sam da će naša biskupija Hvarska surađivati sa svim onim što je dobro da bi se situacija na otocima promijenila. Naravno, to znači poboljšati uvjete života kako bi se onda i ova zajednica mogla i dalje razvijati i rasti. Ja bih samo zahvalio Bogu na ovom velikom daru Hvarskoj biskupiji, jer Petra poznajem, kako i sam on spomenuo u svojoj zahvalnoj riječi, od onih studentskih dana kada sam primio kao studenta, kao kandidata za Dubrovačku biskupiju. Zaredio sam ga za đakovine, za svećenika i evo danas za biskupa. Ono što mogu reći, od početka sam imao veliko povjerenje i prema njemu osobito i zaista mu povjerao odgovorne službe, počevši od katehetskog ureda do onoga najvažnijega događaja u Dubrovniku, kad je sveti Ivan Pavao II. Došao u pohode. Povjerio sam mu vodstvo, bio je glavni organizator i izvrsno je to izveo. Onda sam ga poslao na studije, a poslije toga i moj nasljednik također mu je povjerovao odgovorne službe, ne samo kao generalnog vikaru,
nego konačno i kada je bio susret mladih, on je isto bio nositelj toga susreta. Mislim da Petar odgovara u svakom pogledu i drago mi je da je danas Hvarska biskupija dobila tako kvalitetnog, vrijednog svećenika, odnosno biskupa. Iz Hvara idemo u Solin. Tamo su zvijezde dana bili pravi heroj naše svakodnevnice, vatrogasci. Vatrogasci sutra slave svog zaštitnika, Svetog Florijana. Tim povodom u Solinu je održan tradicionalni prijem za predstavnike DVD-ova vatrogasne zajednice grada Solina. Solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević zahvalio se ovom prilikom vatrogascima na velikom doprinosu tijekom cijele godine u svim situacijama. Grad je do sada u dva DVD-a uložio značajna sredstva, a ove godine iz proračuna je izdvojeno čak 100.000 kuna više nego lani. Grad Solin svake godine u okviru svojih proračunskih mogućnosti, naravno vodeći računa da na loše još uvijek uvjete rada naših oba DVD-a, ulaže u materijalne uvjete njihovog rada, poboljšavajući same prostorije u kojima mogu djelovati, tako da evo mogu reći da konačno nakon dugo vremena i DVD Solin i DVD Vranjic imaju primjerene svoje domove. Još trebamo urediti garaže za DVD Solin i onda se koncentrirati na nabavku vozila, bilo direktno preko grada ili posredstvom ministarstva, odnosno države. Vatrogasci su okosnica civilne zaštite. Nedavno je donesen akcijski plan i formiran akcijski tim koji je spreman za sve katastrofe, a to su potvrdili nedavnom vježbom civilne zaštite. I taj tim je iznjedrio neke odluke, održali smo nekoliko sastanaka, izmijenili smo neka iskustva i donijeli smo odluke koje i šta trebamo napraviti prije nadolazeće sezone. Znači, u međuvremenu smo održali jednu edukativnu vježbu civilne zaštite. Zašto spominje civilnu zaštitu? Jer su vatrogasci u današnje vrijeme osnova i glavne snage civilne zaštite, pa ne samo što se tiče požara i nekih drugih nepogoda, nego svih događanja. Oni su uvijek na dispoziciji gradu, na dispoziciji građanima. Zbog iznimnog zalaganja u vatrogasnoj službi povodom Dana Svetog Florijana sa po 2.500 kuna nagrađeni su mladi vatrogasci Martin Slišković iz DVD-a Solin i Mateo Mikelić iz DVD-a Vranjic. Pa ova nagrada znači puno jer je ova sezona bila jedna od najtežih i drago mi da su to moje kolege priznale. Da sam možda malo više bija, ima intervencija, ima se tu nesreću i drago mi je da su to oni pripoznali. Pa puno znači, posebno s razlogom što je došlo za prošlu sezonu kad je bilo, kao što sam znate, velik broj požara i svega, tako da mi je još jedna veća dodatna neka nagrada što je baš za ovu godinu bilo. Njima u pomoć uskoro će priskočiti i sezonski vatrogasci, a svi zajedno radit će u znatno boljim materijalnim uvjetima jer se očekuje i nabavka novih vozila. Evo, grad je već napravio prvi korak. Nadamo se do kraja godine u suradnji isto s gradom da ćemo detaljno odrediti se koja vozila i ići u nabavku tih vozila. I vatrogasci ovise o financijama, pogotovo što je naša djelatnost jako skupa i što je oprema vatrogasna skupa i samo održavanje te opreme i školovanje vatrogastva sve jako napreduje. Mi da bi to pratili i da bi bili na jednom profesionalnom nivou, normalno da to sve košta. Na sam Dan Svetog Florijana održana je sveta misa u crkvi Svetog Martina u Vranjicu, a nakon toga je održan i tradicionalni mimohod solinskim ulicama. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećamo na najzanimljivije teme emisije. Predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković sudjelovao na svečanoj sjednici Gradskog vijeća grada Splita. U utorak obilježen međunarodni praznik rada. U Hvaru održano ređenje novoimenovanog hvarskog biskupa monsinjora Petra Palića. Toliko u ovotjednom izdanju Sedmice. Budite s nama ponovno za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav!